stara računala. Informatičke tehnologije iz dana u dan napreduju sve brže i brže. Ono što nas je prije godinu ili dvije oduševljavalo, danas više nije tako sjajno, a nude nam se nova, brža, lakša i spretnija rješenja. U Rijeci, u samom centru grada, otvoren je muzej starih računala i informatičke tehnologije pod nazivom Pick and Poke. Okupio se velik broj zaljubljenika u informatiku, kao i sve velike face informatičkog svijeta. Ja sam Kocijan Miroslav, davnih ljeta, još 81. konstruktor prvog ponovnog vrijeme jugoslavenskog računala, a poslije toga iz prvog školskog računala Orao. Ja sam čovjek koji se počeo baviti računalima u doba dok su se s time bavili samo, tako da kažem, čudaci. San snova, ostvarenje snova sa privatnom inicijativom. Inicijator projekta i začetnik ideje ujedno i strastveni sakupljač starih računala. Intenzivno se bavim s time već 5 godina. Ona ideja mi je toga došla čisto iz nekakvog svog sentimentalnog hira. Kad sam možda prije 5 godina htio kupiti svoje prvo računalo na kojem sam u stvari odrastao i stekao svoje prve informatičke korake. Radilo se o Commodore 64. Računalo sam nabavio preko oglasnika, međutim Commodore 64 nikako nisam uspio nabaviti, tako da sam pokupovao sve moguće računala osim onoga kojeg sam tražio. Ubrzo je susreo nekoliko istomišljenika, te su kao tim vrlo uspješno realizirali ideju i snove pretvorili u stvarnost. Inicijator cijelog projekta je Udruga ljubitelja računala Calculus s osnivačem Svetozarom Nilovićem i kolegama Tomislavom Ribičićem i Darijom Džimbegom, a nakon toga se vrlo brzo tu priključila Udruga darovitih informatičara Rijeke. Tu sam ja, Davor Pastarić, Goran Paulin i mnogi drugi, i multimedijska agencija Kreativni odjel koja je isto dala potporu cijelom tom projektu. Ovdje ono što je najzanimljivije što se može vidjeti sam fizički razvoj, nekakva rješenja koja su vidljiva čistim okom ako se gleda njih. Puno tih rješenja je propalo, ali kroz svih njih se dovelo do ovoga gdje smo danas. Što je najvažnije, projekt je neprofitabilnog i edukativnog karaktera, sa ciljem okupljanja svih ljubitelja informatike, ali i novih naraštaja koji u budućnosti mogu učiti i kroz računalnu povijest. U cijelom ovom dijelu Europe ne postoji ništa slično. Prvi veći takav je u Švicarskoj, znači ovo je jedna turistička atrakcija. Kontaktirali smo Steve Woznjaka, on se oduševio idejom, podržao je projekt i prvo je rekao da će vrlo rado doći, jer nikad nije bio u Hrvatskoj. Međutim, kasnije njegova tajnica, kada je trebala dogovoriti put, je rekao da je zauzet sve do kraja godine, da će vrlo rado doći početkom iduće godine. Ja se nadam, to bi bilo jako lijepo. Mene je fantastično iznenadilo sa koliko entuzijazma su to ljudi u privatnoj inicijativi sakupili i znali su što rade. Osim samih računala, kolekcija muzeja broji velik broj kalkulatora, video igračih konzola te raznih dijelova informatičke opreme. Ja sam oduševljen svime ovima što ovdje vidim. Suza mi je kanula, jer tu su neki modeli recimo koje sam ja imao kao recimo ovako jednog. Moram reći da političke strukture, koliko sam ja tu razumio, nisu adekvatno shvatile važnost ovoga muzeja. Mislim da je to jako žalosno, ali to je tako tipično za nas. U vrijednoj kolekciji ističe se i prvi Apple-ov dlanovnik, videokonzola iz 70-ih godina, modela Mige na kako je radio i slavni Andy Warhol, kao i prva hrvatska računala Ivel Ultra i Galeb. Meni osobno je vjerojatno najzanimljivije vidjeti minijaturizaciju kroz godine. Znači sami diskovi koji su od uređaja teških 70 do 100 kila došli do uređaja veličine kutije cigareta danas kakve poznajemo. Za kalkulatore nije bio problem zato jer je to u biti djelo sve jedne osobe. Tomislava Talana iz Zagreba koji je zaslužan koji je cijelokupnu svoju kolekciju dao ovdje na izlaganje. Za vas koji ne znate, evo pojašnjenja imena koje nosi ovaj jedinstveni muzej Pick and Poke. Pick je naredba kojom se iz memorije, a memorija je prostor u računalu u kojem ono čuva informacije, vadi jedan jedini bajt. A poke, znači pročita se, a poke je obrnuta naredba kojom se na točno određeni bajt u memoriji piše podatak. Cijeli tim ovih mladih ljudi ima još puno planova i ciljeva vezanih uz Pick and Poke. Jedna od daljnjih ciljeva, organizacije nekakvih videoprojekcija, konferencija, prezentacija knjiga, softvera, hardvera, sve što je vezano za nove tehnologije i tako. Muzej je otvoren, prvi dojmovi odlični i sve je prošlo u najboljem redu. Preostaje da ga u svakom slučaju posjetite, razgledate i uvjerite se u njegovu jedinstvenost.